Slikom ćemo u narednim minutama do Mostara. Danas veliki broj nezadovoljni na ulicama. Radnici u zdravstvu Hercegovačko-neretvanskog kantona i studenti Mostarskog sveučilišta ponovo su organizirali proteste. Medicinari traže potpisivanje kolektivnog ugovora, a studenti smanjenje školarine i ostavku rektorata. Medicinski djelatnici Hercegovačko-neretvanskog kantona danas ponovo na ulicama. Zahtjevi su isti, potpisivanje kolektivnog ugovora na kojeg čekaju već godinu i pol. Poručio bi znači resornom ministru zdravstva i vladi Hercegovačko-neretvanskog kantona da ćemo, ukoliko pored ovog posljednjeg našeg ovdje okupljanja izostane njihova reakcija, već uskoro, možda i krajem idućeg tjedna ili sedmice, donijeti odluku o potpunoj obustavi rada i stupanje našega članstva u generalni štrajk. Uslov za pokretanje štrajka je neuspjeli pregovor sa mirovnim vijećem. Pravnim zavrzlamama Ministarstvo zdravstva, posebno sektora rada Ministarstva zdravstva, oteže taj postupak. Naravno da je to s ciljem da ne dođe do generalnog štrajka. Pregovori su propali. Dva puta mi smo podnijeli inicijativu, oni se nisu ni pojavili na tim pregovorima. Nakon toga smo putili inspektoru rada koji je naložio da do 14.9. moramo otpočeti ponovo pregovore. Taj datum je prošao, mi pregovore nismo ni otpočeli, opet se nisu pojavili. Sve uslove za stupanje u štrajk su, kažu, ispunili, ali dat će još vremena vladi i resornom ministarstvu da u idućoj sedmici reaguju. Reakcije traže i studenti. Drugi put su ispred rektorata sa transparentima, samo ovaj put zbog epidemioloških mjera u znatno manjem broju. Ja se nadam da nakon ovih prosvjeda da ćemo mi nešto postići. Dolazimo naravno tu u miru. Želimo razgovarati da ljudi znaju u kakvoj smo situaciji, kako se borimo i sa visokim školarinama i s online predavanjima i da nam stvarno nije lako u ovoj situaciji. Naravno da puno gubimo, znači naš fakultet ne toliko, ali ja mogu čak zamisliti kako ima na medicini. To su neka zanimanja koje stvarno trebaju biti na fakultetu. Reakcija od nadležnih kojima su prosvjednici sa obje strane upućivali svoje zahtjeve i ovoga puta je izostala. A zenički studenti su se izborili za svoja prava nakon sjednice kolegija Senata Univerziteta. Izmjene zakona o visokom obrazovanju bit će prihvaćene na sjednici Senata, koja će biti održana u četvrtak. Među njima i usvajanje bezuslovnog upisivanja studenata. Rok za upis se također produžuje. Prethodno su vlada i skupština Zeničko-Dobojskog kantona dale zeleno svjetlo na izmjene i dopune zakona. Ispunjenje zahtjeva dolazi nakon dva održana protesta na ulicama Zenice, a studenti su se i danas okupili ispred rektorata da bi poslali upozorenje i poruku da ne odustaju od svoje borbe.